hvala lijepo na pozivu i drago mi da se bavimo ovom temom. Mislim da je potrebno i nama roditeljima i djeci nekakva pomoć i da slobodno razgovaramo o ovim temama, jer nitko se od nas nije rodio kao roditelj, nismo završili škole kao roditelj, a moramo biti strašno kompetentni i jako je odgovorno odgojiti jedno. Zapravo to je nekako jedan od, kao što je Janica rekla, jedan od najtežih poslova. I meni isto kao i njoj puno lakše je bilo baviti se sportom nego biti roditelj, jer nisi za to pripremljen. A sport mi je jako puno pomogao i jako puno mi pomaže danas, kako su djeca od rane dobi u tom sportu. Mislim da kroz sport oni grade određene kvalitete koje su vrlo, vrlo važne za njihov ravnomjeran razvoj. Jer kroz sport oni uče neke važne životne lekcije, kao što smo i mi učili, a to je ono kako se nositi sa pobjedama i sa porazima. I ovo što je Janica spomenula, kako organizirati svoje vrijeme, jer ako idu u školu i onda još i na neki sport, oni stvarno moraju dobro organizirati. Mi moramo dobro organizirati njihovo vrijeme da se to sve stigne. Kroz sport oni isto tako razvijaju neku samostalnost, isto kroz natjecanja, neku vjeru u sebe i u svoje mogućnosti i gradim to neko samopouzdanje da mogu stati pred druge ljude u raznim drugim životnim situacijama, samouvjerenost. Neka istraživanja kažu da djeca koja se i bave sportom su i mentalno jača od ostale djece i akademski uspješnija, tako da u svemu tome nam sport jako puno pomaže. A kad su u pitanju djevojčice, istraživanja kažu da su i djevojčice koje se bave sportom danas i više liderice i neko ko preuzima više inicijativu na većim upravljačkim pozicijama u društvu, tako da sport isto kroz vježbanje, osim što im jača tijelo, jača i neku njihovu sliku sebe i vrijednost njih kao ljudskih bića. Mislim da je to onda neki temelj za i bolju mentalnu sliku i bolje i čvršće mentalno zdravlje. Ali ono što je važno, ja mislim da je važno da mi kao roditelji modeliramo djeci, da im ne kažemo dobro je da se bavite sportom za svih tih stvari, nego isto tako da vlastitim primjerom pokazujemo da se i sami bavimo sportom, jer to ima onda, djeca uče kroz to modeliranje i to onda ima jako veliki pozitivan učinak.